Dobar vam dan i dobrodošli na naše današnje drugo predavanje. Tema našeg današnjeg predavanja je platno poslovnog modela i u ovom predavanju pojasnit ćemo ovaj alat koji nam može pomoći da jako dobro sagledamo i organiziramo naš poslovni model koji je temelj za poslovni plan. Pa hajdemo krenuti. Kad govorimo o poslovnom modelu, postavlja se prvo pitanje, što je u stvari poslovni model? Pa postoji i puno različitih definicija, međutim mi ćemo se danas fokusirati na dvije nekako najjednostavnije definicije. Pa možemo reći da je poslovni model opisuje temeljnu strategiju tvrtke za generiranje ekonomske vrijednosti i kažemo da poslovni model pruža predložak o tome kako će tvrtka zaraditi novac. Odnosno, najjednostavnije rečeno, poslovni model ukazuje kako stvoriti vrijednost za naše kupce, klijente i korisnike i kako zaraditi novac od te vrijednosti. Kada bismo to trebali staviti u jednu ili dvije rečenice, poslovni model nam ukazuje kako ostvariti profitabilnost i kako postaviti tvrtku, bez obzira na njenu veličinu, da budemo profitabilni. Pa kada govorimo o platnu poslovnog modela, to je jedan vizualni alat kojeg ćete imati priliku upoznati danas, a i u prilogu ćete dobiti platno poslovnog modela, pa možete sami vježbati na njemu, kreirati i stvoriti svoj poslovni model. Bez obzira da li već imate postojeći, da li želite unaprijediti svoj poslovni model ili se nikada prije niste sreli sa poslovnim modelom. Ovo platno poslovnog modela demistificira na neki način tu težinu kad govorimo o poslovnom modelu. Znači, u stvari ga pojednostavljuje i to na koji način. To je vizualni alat kod kojeg eliminiramo nevažne detalje i dobivamo fokus na širu sliku. A ideja je da utvrdimo pretpostavke, hipoteze i rizike. Kad kažemo utvrditi pretpostavke, idemo sa idejom tko su naši kupci ili klijenti, idemo sa nekim našim pretpostavkama o našim ključnim resursima, ključnim aktivnostima koje su nam potrebne, o tome kako ćemo ostvariti i zaraditi novac i upravo nam ovakav jedan alat pomaže da utvrdimo da li su te naše pretpostavke točne, netočne, što je potrebno mijenjati. Zatim postoji još jedna izuzetno važna stvar, a to je da nam ovaj alat daje razumijevanje ponuda vrijednosti usluga i proizvoda koje nudimo. O tome ćemo posebno govoriti, odnosno ja ću to malo više naglasiti što je to proizvod ili usluga koju nudimo i kako se ona razlikuje od ponude vrijednosti. Koja je to razlika? I za nas ono što je jako, jako važno zašto koristiti platno poslovnog modela je da provjerimo ima li model financijsku logiku i isplativost. Te naravno kada se želimo širiti, kad želimo stvoriti neku novu dodatnu vrijednost za naše klijente, korisnike ili kupce, ovaj alat nam može biti od pomoći. Te isto na kraju kada govorimo o poslu, bez obzira o kojoj industriji se radi i o našem vlastitom poslovanju, u jednom trenutku imamo tim. Da bismo zaista bili profitabilni i da bismo zaista iskoristili na neki način potencijal svakog člana tima, ovo platno je jako, jako interesantno jer kroz platno na jednostavan način možemo potići raspravu što je dobro, što nije dobro, što je potrebno promijeniti, što treba ostati isto. Možemo potaknuti i kreativnost naših članova tima. Pa hajmo. Ovako izgleda platno poslovnog modela i platno poslovnog modela ima nekoliko elemenata. To su segmenti kupaca, zatim ponuda vrijednosti, što čine osnovu ili centar poslovnog modela, zatim odnose koje stvaramo s kupcima, kanale o kojima ćemo govoriti i izvore prihoda. S druge strane, tu se nalaze ključni resursi koji su nam potrebni da bi naš posao uopće funkcioniralo, ključne aktivnosti, sve što trebamo raditi da bi naša vrhunska i naš proizvod zadovoljio potrebe i probleme našeg kupca, te ključni partneri i struktura troškova.
Onako kada bismo trebali objasniti platno poslovnog modela kroz nekoliko pitanja, odabrali bismo ovih 5 pitanja. Što je to što nudimo? Tko je taj ili tko su ti koji kupuju naš proizvod ili uslugu? Zašto bi netko kupio naš proizvod ili uslugu? Kako trebamo voditi posao da bi naša usluga i naš proizvod zaista bio izvrstan i zadovoljio potrebe i probleme naših kupaca i klijenata, da bi naši odnosi sa njima bili upravo onakvi kakvi oni očekuju od nas i da bismo uspostavili distribucijske, odnosno prodajne kanale koji će biti jednostavni i na kojima će kupci imati priliku upoznati se, pogledati, kupiti naš proizvod ili uslugu. Te naravno koji su to ključni partneri koji nam u tome mogu pomoći ili možda čak i odmoći. I na kraju ono što je za nas izrazito važno, koliko ćemo novaca zaraditi, koliko će biti naši prihodi i koliko su naši troškovi. Pa hajmo krenuti. Sam poslovni model pokriva 4 glavna područja tvrtke. To su kupci, odnosno klijenti ili korisnici, kako god ih nazvali. To je ponuda, u ponudu spadaju naši proizvodi i usluge, to je infrastruktura i financijska održivost. Poslovni model, odnosno platno poslovnog modela, ima 9 elemenata ili sastavnica i tih 9 elemenata upravo pokriva ova 4 glavna područja. Što ćemo mi danas raditi? Ja ću vam pojasniti ukratko svaki od ovih 9 elemenata, kako biste dobili opću ili širu sliku, te ću vam na kraju reći kako koristiti platno poslovnog modela. Pa hajmo krenuti od prvog elementa, a prvi element je segmenti kupaca. Segmente kupaca nekad nazivamo ciljana skupina, nekad ih nazivamo tržišna niša. Kad govorimo o bilo koja tvrtka, bilo koja firma, bez obzira što ste, ako ste i freelancer, ako vas je dvoje, ako imate obrt, svejedno, znači to je vaš poslovni subjekt i vaš poslovni subjekt, dakle tvrtka može usluživati jedan ili više različitih segmenata kupaca. Znači, kad govorimo o segmentima kupaca, ja ću to malo kasnije još u detalje pojasniti jer to nam je itekako važno. Znači, kad govorimo o segmentima kupaca, govorimo o skupinama. Te skupine mogu biti ljudi, a mogu biti i organizacije. Kad govorimo o skupinama ljudi, odnosno kad prodajemo individualcima, pojedincima, onda govorimo o poslu odnosno o segmentima kupaca koje nazivamo B2C ili business to customer. Što znači da prodajem svoj proizvod ili svoju uslugu nekom pojedincu, nekoj osobi koja je došla, kupila ili uzela preko mog web sajta ili na bilo koji drugi način, kroz bilo koji drugi kanal moj proizvod ili uslugu. A kad prodajemo tvrtkama, onda govorimo o business to business segmentu kupaca. Znači, ako vi svoj proizvod ili uslugu prodajete nekoj organizaciji, na primjer, ići ćemo od nekog najjednostavnijeg primjera, ako prodajete neke keramičke zdjelice i prodajete ih, recimo, plasirate ih kroz Interspar. Da, u tom slučaju je Interspar vaš kupac, odnosno radite B2B biznis ili vaše zdjelice prodajete nekoj kompaniji X, nekoj tvrtki X, tada govorimo o business to business odnosu. Ono što se pitamo i što je zaista važno, kad imamo svoj proizvod ili uslugu, a svako ko je krenuo u svoj posao, idemo sa pretpostavkom da ima proizvod ili uslugu, odnosno razmišlja o nekom proizvodu ili usluzi i to je prva i osnovna stvar, to je centralni element poslovnog modela, da znamo što je naš proizvod ili usluga. Znači, nećemo otvarati tvrtku, a da ne znamo što ćemo prodavati, odnosno plasirati na tržište.
Onda se pitamo, kad imamo proizvod ili uslugu, pitamo se tko su naši najvažniji kupci, korisnici, klijenti, za koga stvaramo vrijednost. I da li su to business to business ili business to customer. Postoji još jedna razlika, a to su posrednici i krajnji kupci. Međutim, ono što je nama bitno je da se pitamo tko su naši najvažniji kupci, korisnici ili klijenti. Postoje razlike između tipova segmenata kupaca. Znači, vaši klijenti, odnosno kupci, može biti masovno tržište. Znači, jedna velika skupina sa sličnim potrebama i problemima. Ako radite kišobrane, dakle, kišobrane ćete prodavati na masovnom tržištu. No, međutim, kada govorimo o kreativnim industrijama, vrlo često govorimo o tržišnoj niši. Znači, kad govorimo o tržišnoj niši, to je poseban specijaliziran segment kupaca s određenim problemima i potrebama. Ne moraju nužno biti problemi, neke potrebe. Znači, tržišna niša mogu biti žene od 25 do 40 godina koje žele unikatnu odjeću od ekoloških materijala. Znači, neko sa nekim određenim potrebama za koga radite svoj proizvod ili uslugu. To je nekako ta dva segmenta, ja ću se referirati samo na njih, znači nekako su nam, nazovimo to, najbliža. Postoje i ostali tipovi segmenata kupaca. Vi možete raditi svoj proizvoditi proizvod ili uslugu za takozvane međusobno odijeljene segmente. To su segmenti kupaca s nešto drugačijim problemima i potrebama. Znači, u nekim stvarima su slični, žele odjeću, žele dizajniranu odjeću, žele unikatnu odjeću, međutim, razlikuju se u nekim svojim potrebama koja je vezana za tu odjeću. Mogu biti i diverzificirani segmenti kupaca, potpuno dva nepovezana segmenta. Znači, prodajete za žene i prodajete za djecu. Znači, nemaju nikakvu poveznicu i ja ću sad samo spomenuti višestrane platforme ili višestrana tržišta. To su dva ili više ovisna tržišna segmenta koja nama u ovoj našoj kreativnoj industriji možda u ovom trenutku nisu toliko interesantne. Dakle, ono što nam je važno da razumijemo kad idemo na tržište kome se obraćamo. Znači, tko je taj tko će kupiti naš proizvod ili uslugu. Sljedeći element o kojem govorimo je ponuda vrijednosti. Ponuda vrijednosti je centar poslovnog modela i uvijek je povezan sa našim segmentom kupaca, odnosno ciljanom skupinom. Ono što ću napomenuti sada je da ponuda vrijednosti nije proizvod ili usluga. Znači, ljudi kupuju vaš proizvod ili uslugu, međutim, oni plaćaju za vrijednost koju dobivaju korištenjem vašeg proizvoda ili usluge. I ako se sjećate, to smo napominjali u našem prvom predavanju. Znači, kad govorimo o ponudi vrijednosti, ona se odnosi na to kako konkretno stvaramo vrijednost za vašu ciljanu skupinu, odnosno za našu ciljanu skupinu, za našeg klijenta, korisnika ili kupca. To je na neki način skup svih koristi koja tvrtka nudi kupcima ili klijentima. Kad govorimo o vrijednostima, vrijednosti rješavaju probleme kupaca i zadovoljavaju njihove potrebe. Važno je da razumijemo, kada stvaramo vrijednosti, važno je stvoriti profitabilnu vrijednost. Što znači da kad stvarate vrijednost treba imati osim funkcionalne, socijalne i emocionalne komponente, ona za vas mora biti u mogućnosti ostvariti profit. Znači, ljudi ju trebaju željeti kupiti i moći je kupiti, imati kupovnu moć. Znači, važno je da znamo stvoriti profitabilnu vrijednost. I mislim da je to u kreativnim industrijama poprilično važno. Da razmišljamo o našem proizvodu ili usluge koji je poseban, koji je unikatan, koji je jedinstven za svakog od vas. Međutim, on, osim što je poseban, mora biti i profitabilan. Pitanja kojima se vodimo kako bismo kreirali i stvorili profitabilne vrijednosti su sljedeća. Koje probleme kupca pomažemo riješiti? Znači, moramo dobro poznavati svog kupca, koji su to njegovi problemi. Ako ne rješavamo probleme, koje potrebe kupca zadovoljavamo?
Znači, kupac ima neke potrebe i funkcionalne, i socijalne i emocionalne. Koje vrijednosti isporučujemo kupcu i koju su vrijednost kupci uistinu voljni platiti. Postoje stvari koje su lijepe, koje su unikatne, koje su jedinstvene, koje su drugačije, međutim, žele li ih vaši kupci, klijenti ili korisnici platiti? Pitajte se to i to su hipoteze. To je ono, ako se sjećate na početku, ja sam govorila o nekim našim hipotezama, o pretpostavkama, znači to je nešto što testiramo. A kako testiramo? Upravo u razgovoru, kroz ankete, kroz različite marketinške načine da upoznamo našeg kupca. Ponuda vrijednosti, znači ponuda vrijednosti može biti i ekonomska i neekonomska. I primjeri ponude vrijednosti, znači ekonomska i financijska, znači govorimo o cijeni, a kad govorimo o neekonomskoj ponudi vrijednosti. Ponuda vrijednosti može biti funkcionalnost, jednostavnost korištenja, praktičnost, novitet, brand, posebnost, udobnost, dizajn, poboljšanje zdravlja, poboljšanje kvalitete života, ušteda novca i vremena, povećanje prihoda, smanjenje troška, cijena. Znači, ovisno što prodajemo, ovisno što radimo, koji je naš proizvod ili usluga, tako govorimo da kreiramo i vrijednost za klijenta ili našeg korisnika ili našeg kupca. Nije nužno da to bude cijena. Sada, kad imamo proizvod s jedne strane i uslugu, s druge strane imamo kupca ili klijenta, naš kupac ili klijent mora nekako doći do tog proizvoda ili usluga. On se negdje mora upoznati s njime, mora ga vidjeti, mora ga doživjeti da bi ga kupio. Pa onda govorimo da je jedan od elemenata platna poslovnog modela, znači nešto o čemu je važno voditi računa su distribucijski kanali, odnosno kanali prodaje. Što putem kanala prodaje radimo? Mi komuniciramo i isporučujemo ponudu vrijednosti, znači naravno proizvod ili uslugu, međutim kupac, klijent ne gleda proizvod ili uslugu, nego vrijednost koju dobiva kroz taj proizvod ili uslugu. Vrste kanala koje imamo da bismo distribuirali naš proizvod ili uslugu mogu biti online, virtualni, a mogu biti i fizički. Kad kažemo o virtualnim kanalima, onda su to online kanali prodaje. Vrlo česti i vrlo, vrlo popularni. Isto tako to mogu biti fizička prodajna mjesta. Kad govorimo o virtualnim i fizičkim kanalima, vi ste ti koji ćete odabrati koje kanale ćete uključiti u svoje poslovanje. Međutim, ono što je jako važno da razumijemo, da biramo one kanale koje u stvari žele naši potencijalni kupci ili klijenti. Ako znamo da naši kupci, klijenti, korisnici preferiraju online, virtualne kanale, onda nećemo raditi, odnosno nećemo koristiti fizičke kanale. Kad govorimo o kanalima, osim što mogu biti virtualni i fizički, oni mogu biti naši vlastiti, ali mogu biti i partnerski. Znači, vi možete imati svoj online kanal, svoju web stranicu, ali isto tako vi možete koristiti da biste distribuirali i prodali vaš proizvod ili uslugu i kanale vaših partnera. Znači, web platforme vaših partnera. Znači, to su kanali kroz koje ćete vi prodavati vaše proizvode ili usluge, a isto tako prodavat ćete ih i kroz svoj vlastiti online kanal. Znači, imamo dva kanala, kombiniramo dva kanala. Nekad ćete kombinirati i 3 kanala, pa ćete imati možda i svoj neki showroom, ili ćete koristiti galeriju ili showroom ili neku trgovinu ili neko prodajno fizičko mjesto svog partnera. Naime, ono što je dobro da znamo, da se, ako je moguće, ne oslanjamo samo na jedan kanal prodaje, nego da kombiniramo nekoliko kanala prodaje. Znači, imam svoj web, koristim web platformu neke partnerske mreže ili nekog posrednika koji se time bavi, imam svoje fizičko prodajno mjesto ili fizičko prodajno mjesto nekog od mojih partnera s kojim surađujem, odnosno zavisi što prodajete. Jer na taj način imamo širi doseg. Što znači širi doseg? Doći ćemo do većeg broja potencijalnih klijenata koji će o nama saznati i koji će
imati priliku upoznati se s proizvodom ili uslugom i na kraju je i kupiti. Kroz kanale nije da samo prodajemo, pogotovo kad krenemo. Znači kad još smo na neki način no name, mi podižemo svijest o proizvodima ili uslugama, omogućavamo potencijalnim kupcima da na neki način procijene naš proizvod i uslugu, odnosno vrijednost našeg proizvoda i usluge, te da kupe taj proizvod ili uslugu, a na kraju u prodaja ne staje kupnjom, nego je nekad potrebna i korisnička potpora. Znači gdje oni mogu pitati da li, ako s nečim nisu zadovoljni ili su zadovoljni ili ih nešto muči, gdje oni nas mogu kontaktirati da bi dobili neku povratnu informaciju. A važno je da ti kanali funkcioniraju kad je u pitanju neka povratna informacija, znači kupca ili klijenta ili kad nas on želi ponovo kontaktirati, jer onda kažemo da stvaramo dobro korisničko iskustvo. Zašto je korisničko iskustvo važno? Važno je za preporuku, jer ako stavite se u svoje cipele kad kupujete online, ako vam je to bilo u 3 klika, ako je to bilo vrlo jednostavno, user friendly i ako ste zadovoljni proizvodom ili uslugom, vi ćete to preporučiti. Isto to vrijedi i za ostale kanale. Pitanja kojima potičemo na neki način i pitamo se o kanalima prodaje, znači kojim kanalima žele biti obuhvaćeni naši segmenti kupaca, koje kanale trenutno koristimo, koji su nam kanali najuspješniji, a koji su najekonomičniji. I evo, idemo na 4. element koji je isto tako važan, bazira se na kanalu, a odnosi određuju kako privlačimo, zadržavamo i povećavamo broj kupaca. I kad govorimo o odnosima sa našim kupcima, postoje dva načina kako na neki način gradimo odnos. Tip odnosa s kupcem može biti direktan, a može biti indirektan. Direktan je onaj u kojem kupac ima kontakt samo sa vama, a indirektan je onaj u kojem je u kontaktu sa posrednikom. Znači kad kažemo s posrednikom, to je neko, znači vaš partner preko kojeg vi prodajete, odnosno plasirate vaš proizvod ili uslugu. U tom slučaju on nema direktan kontakt sa vama, već se taj proizvod plasira preko nekog drugog. Tip veze je onaj koja imamo labavu i jaku. Labava je ona koja se lako gubi i to je u pravilu kad netko dođe, kupi vaš proizvod ili uslugu i nakon toga možda će se vratiti, možda se neće vratiti. A jaka je kad je kupcu teško raskinuti vezu, međutim to je za kreativne industrije, ja bih rekla, dosta rijetko. Jaka je, evo ja ću dati jedan primjer koji većina od nas ima, jaku vezu stvaraju recimo telekom industrije u kojima vi potpisujete ugovor da ćete 2 godine koristiti njihovu uslugu. Kako provjeriti kakve odnose stvoriti sa našim kupcima ili klijentima, ponovo želim ponoviti, ne onakve kakve vi mislite da bi trebali biti, nego osluškivati, razgovarati, provoditi različite ankete, poznavati svog kupca ili klijenta ili korisnika i pitati se kakvu vrstu stvaranja i održavanja odnosa oni očekuju. Znači, pojedinačni segmenti kupaca, jer vi nećete imati, možda ćete u početku imati jedan segment kupaca, pa ćete imati još jedan, pa još jedan, pa još jedan. Što je više segmenata kupaca, više je mogućnosti izvora prihoda. I tu se pitamo kakve odnose oni s nama žele. Da li žele možda automatizirane odnose ili žele direktne odnose. Znači, automatizirani odnosi su da li jednostavno žele neke odnose gdje smo mi u kontaktu online i nemamo nikakav direktan kontakt. A personalizirani su kad nas imaju priliku vidjeti, kad imamo neku direktnu interakciju sa njima. Znači kakve smo odnose uspostavili i koliko su skupi. Kad kažemo koliko se skupi, ovdje govorimo o tome da ako imamo vlastitu prodaju, vlastiti prostor i vlastite prodavače, onda je to zaista skupo. Jer imamo ljude koje skupo u smislu moramo plaćati prostor i moramo plaćati ljude koji rade prodaju za nas. Znači, to je naši zaposlenici. Ako imamo online, odnosno virtualno, onda je to puno jeftinije. I posljedica svega toga su izvori prihoda.
Znači, izvori prihoda nam pokazuju kako mi stvaramo prihode od segmenata kupaca. I rezultat su ta 4 elementa. Znači, izvori prihoda ovise o tome koje proizvode i usluge nudimo, koja je vrijednost tih proizvoda i usluga, koliko imamo segmenata kupaca, 1, 2, 3, 4, jel? Koliko su oni spremni platiti i voljni platiti te naše vrijednosti, koliko ih plaćamo. I za izvore prihoda, ono što je važno, uvijek nam trebaju biti veći od troška. Kad govorimo o izvorima prihoda, ja ću se ovdje osloniti samo na jedan, a to je prodaja. Dok ove ostale neću pojašnjavati, imat ćete ih na ovoj prezentaciji. Znači, i naš izvor prihoda osnovni izvor prihoda, možemo reći, je prodaja usluga ili proizvoda. Znači, to je takozvani transakcijski prihod, prihod koji se ponavlja. Znači, imate proizvod, došao je kupac, prodali ste. Imate uslugu, pružili ste uslugu, došao je kupac, kupio je. Osim toga, to nije jedini način. Znači, vi razmislite o tome na koje načine vi sve možete, što vam sve može biti izvor prihoda. Možda to nije samo prodaja, možda je to najam, možda je to naknada za korištenje, možda je to licenciranje, možda je znači, dozvola za korištenje vašeg intelektualnog vlasništva, možda je to neka edukacija, možda su to neke radionice koje radite, znači govorimo o nekom prijenosu znanja. Znači, izvori prihoda mogu biti različiti. Može biti naknada za oglašavanje, naknada za pretplatu, naknada za posredovanje. Međutim, nekako u kreativnim industrijama razmišljamo da, prodaja, znači transakcijski prihod, međutim, vjerujem da mogu biti različiti izvori prihoda. Ako se bavite nekom kreativnom industrijom, možda možete raditi transfer znanja, znači radionice, seminare ili kako se nešto radi i to vam još može biti neki dodatan izvor prihoda. Pitamo se uvijek za izvore prihoda 3 pitanja. Koji su naši izvori prihoda? Znači, što je to što trenutno naši kupci, klijenti plaćaju? Kako svaki izvor prihoda pridonosi ukupnim prihodima? Jel? Znači, da li imamo prodaju? Na primjer, imamo prodaju i imamo najam. I koliko nam novaca donosi, koliko nam prihoda donosi prodaja, koliko prihoda nam donosi ako nešto iznajmljujemo ili koliko prihoda nam donosi ako imamo, recimo, ako radimo neke radionice, koliko prihoda nam donose te radionice i te edukacije, a koliko prihoda nam donosi prodaja tog proizvoda ili koliko prihoda nam donosi usluga neka koju pružamo. Ako imamo proizvod i uslugu, pa onda gledamo koliko prihoda nam donosi usluga, a koliko prihoda nam donosi naš proizvod koji prodaje. Sada, znate, kada gledamo platno poslovnog modela, važno je razumjeti da bi mi zaista pružili jednu izvrsnu uslugu ili da bi zaista naš klijent, kupac bio zadovoljan, da bismo širili to naše poslovanje. Naši odnosi, naši kanali, naša ponuda vrijednosti, sve to treba funkcionirati na jednoj razini, na jednoj profesionalnoj razini, razina koja je profesionalna, u kojoj je korisničko iskustvo dobro i koja je profitabilna. Da bi sve to funkcioniralo, nama su potrebni neki ključni resursi. Znači, kad govorimo o ključnim resursima, to je ono što moramo imati da bi naš posao funkcionirao. I oni naravno variraju u vrsti poslovnog modela. Međutim, poslovni model, bazno da znamo da se bazira na fizičkim i intelektualnim resursima. Znači, opipljivi fizički resursi su, prostor u kojem radimo, prostor u kojem prodajemo, ljudski resursi, to su naravno kolege ili naši zaposlenici s kojima radimo, i financijski, naravno. Nešto što nam je itekako važno, to je važan resurs, financijski resurs, i trebamo znati koliki je resurs financijski nama potreban da bismo uopće pokrenuli naše poslovanje. Neopipljivi resursi, tu nam u stvari spada naš know-how, naše znanje, naša stručnost. Tu nam spada isto povjerenje klijenata, tu nam spada i naš brand, to je neopipljivi resurs. Brand je vrlo jak resurs kada ga imamo, međutim nije opipljiv.
Kad govorimo o ljudima, znači ljudi koji rade za nas, oni jesu važan resurs, međutim nisu uvijek ključan resurs. Nekad vam je ključni resurs da imate dobro razvijenu platformu. Međutim, u kreativnim industrijama vi ste nekako ključni resurs, ja bih rekla. Vaše znanje, vaš know-how, vaša kreativnost, jel? I upravo ta vaša kreativnost da stvorite vrijednost. To je vaš ključni resurs. I pitanja kojima se potičemo je što je ključno za naš poslovni model, koji su resursi ključni. Jel? I koje mi resurse trebamo da bi stvorili naše proizvode, usluge, odnosno vrijednost proizvoda i usluga, koje resurse trebamo da bi stvorili kanale distribucije, koje resurse trebamo da bi stvorili odnose s kupcima. Budite sigurni da zaista razumijete vaše ključne resurse. Znači, s vremena na vrijeme preispitujte se što mi je još potrebno da bi moj posao funkcionirao bolje, da bi funkcionirao onako kako ja to želim. Uz ključne resurse dolazi nam još jedan element koji se naziva ključnim aktivnostima. Znači, to su najvažnije aktivnosti koje moramo raditi da bi naš model funkcionirao i bio uspješan. E sad, koje su to aktivnosti? Ovisi o tome što radite. Nekad je to proizvodnja, jel? Ako nešto radite, proizvodite. Ako rješavate probleme, onda je to područje gdje trebate biti ekspert kako bi našli najbolja rješenja. Možda je to dizajniranje, pisanje, stvaranje nekih kreativnih rješenja. Znači, koje su to aktivnosti koje vi poduzimate? Što je to što vi radite? U stvari, i koje je područje vaše ekspertize? U čemu ste vi to stručnjak? A to u čemu ste stručnjak, rezultat toga je proizvod ili usluga koju vi nudite vašim klijentima ili kupcima. Jel? Znači, uvijek se pitamo koje su naše ključne aktivnosti i koje su ključne aktivnosti koje su potrebne da bi mi stvorili našu ponudu vrijednosti, naš proizvod ili uslugu. Međutim, ne samo to. Koje su to ključne aktivnosti koje mi moramo raditi da bi funkcionirali naši kanali distribucije, da bismo imali odnose sa kupcima kakve kupci žele. Znači, što je to što mi trebamo raditi? I dolazimo do sljedećeg osmog elementa koji se naziva ključna partnerstva. Kad pokrećemo posao, kad smo u poslu, važno je da vodimo računa da su nam partneri potrebni i bez obzira što radite sami, imate neka ključna partnerstva. To je mreža partnera i dobavljača koja vam omogućava rad, koja vam omogućava da radite. Znači, tu se pitamo tko su naši ključni partneri, to mogu biti naši dobavljači, da li materijala, da li to mogu biti, ne znam, i računovodstvo i marketing, marketinške agencije ili neko tko nam pomaže da bismo plasirali naš proizvod ili uslugu u smislu da dođe do većeg dosega, da što više ljudi vidi taj proizvod ili uslugu. I pitamo se koje ključne aktivnosti provode naši partneri i koje resurse od njih dobivamo. Postoje različite motivacije zašto se povezujemo, ali vrlo često to je zbog smanjenja rizika i nesigurnosti, te isto tako ne možemo sami imati sve resurse koji su nam potrebni, pa ih onda dobivamo i kupujemo od naših partnera. Ono što je važno razumjeti je važno da razumijemo da naši poslovni partneri mogu utjecati na naš poslovni model. Kako oni utječu? Ako imamo, recimo, ako nešto radimo, šijemo ili dizajniramo, ako imamo partnera koji nam ima nekvalitetan materijal, to će definitivno utjecati i na kvalitetu našeg proizvoda ili usluga. Dakle, vodimo računa o poslovnim partnerima, odnosno o ključnim partnerstvima. I onda na kraju kao rezultat toga, naših ključnih aktivnosti koje radimo, naših resursa, naših partnera, mi imamo neke troškove. Troškovi su rezultat provedbe poslovnog modela. Znači, ako pokrećemo poslovanje, idemo s idejom da imamo prihode. Međutim, tu se nalaze i neki troškovi.
Kao što znate, mi već od prije znate da postoje dvije kategorije troškova, fiksni i varijabilni, da se fiksni ne mijenjaju, bez obzira, ukupni fiksni se ne mijenjaju, bez obzira na proizvedenu količinu, a varijabilni rastu sa promjenom količine proizvoda ili usluga. Tako da nam je to poznato, međutim ono što želim za kraj zaključiti i što nam je važno kada sad smo se upoznali sa 9 elemenata, 9 sastavnica poslovnog modela, je još pred kraj samo koje vrste poslovnih modela imamo. Imamo modeli temeljeni na troškovima koji se nazivaju cost driven. Kakvi su to modeli? To je ono kad želite smanjiti troškove gdje god je moguće. I u pravilu tada je naša ponuda vrijednosti se temelji na niskoj cijeni, što znači da ćemo naglašavati da je naša cijena niska, da smo jeftiniji od drugih i ovdje idemo na maksimalnu automatizaciju, što znači da prepuštamo poslove vanjskim partnerima. Znači, kad idemo na automatizaciju imamo jako malo zaposlenika, znači sve automatiziramo, apsolutno cijeli proces da bismo smanjili troškove. Međutim, u kreativnoj industriji iz nekog mog iskustva su modeli temeljeni na stvaranju vrijednosti. Znači, fokusirani smo na stvaranje vrijednosti za kupca. Znači, gledamo što kupac želi i želimo stvoriti što veću i bolju vrijednost za njega, pa nam to može donijeti i veće troškove. Pa će nam to u konačnici biti i viša cijena. I kad imamo ovakav model koji se temelji na stvaranju vrijednosti, tada je u stvari manja briga za troškove, a rezultat ovog modela je visoko personalizirana usluga. Može i ne mora biti. Ja? Međutim, vrlo često je. Ono što je nama važno da razumijemo da kao kreativci vi želite da je to nešto posebno, da je to nešto drugačije i možda ćete manje brinuti za troškove, a više da stvorite vrijednost. A možda ćete se odlučiti za upravo ovaj model koji je temeljen na troškovima. Razmislite o vašem poslovnom modelu, je li cost driven ili value driven, znači da li je više fokusiran da srežete sve troškove i idete na cijenu, znači da vam je cijena glavni adut s kojim izlazite na neki način, odnosno nije glavni među najvažnijim vrijednostima koje ćete vi ponuditi, ili idete na value driven gdje ćete isticati vrijednost, posebnost, kreativnost, jedinstvenost, brand, međutim cijena će biti viša. To je nešto, znači, pitanje koje se pitate, bazirate li svoj poslovni model na što nižim troškovima ili na kreiranju vrijednosti za kupce ili negdje između. I tako smo došli do kraja ovog našeg današnjeg predavanja o tome kako funkcionira poslovni model, odnosno platno poslovnog modela. Platno poslovnog modela ima 9 sastavnica. Vi ćete moći u materijalima pronaći i platno poslovnog modela koji možete onda koristiti da biste razvili svoj poslovni model. Ako ga niste razvili do sada. Ako ste ga razvili do sada, onda iskoristite ovo platno da biste preispitali svoj poslovni model. Poslovni model, kad se jednom napravi, on se može preispitujte ga što češće, jer promjene na tržištu su vrlo, vrlo bitne i treba ih pratiti. Znači, kako se koristi ovo platno? Izbjegavajte pisati direktno na platno, nego koristite post-it papiriće. Možete početi s bilo kojim elementom, iako ja bih vam preporučila da krenete sa prvim elementom, to je vaša ponuda vrijednosti, a drugi element neka vam budu segmenti kupaca. Znači, ponuda vrijednosti, proizvodi ili usluge koje nudimo, a segmenti kupaca kome to nudimo. Ne koristite bullet points, jednostavno ispišite i izbjegavajte previše detalja. Znači, bez nekih bullet points, nego budite onako
kreativni u smislu da nema nekih dugačkih opisa, nego 1, 2, 3 riječi pokušajte to staviti na papir i budite konkretni, znači kratki i konkretni, bez previše diskusije. Ovo može koristiti kao jedan mali brainstorming, znači da biste onda pogledali, da biste revidirali, da biste prošli po nekoliko puta vaše platno poslovnog modela. Platno poslovnog modela možete raditi 10 minuta, 2 dana, 5 dana, 10 dana. Ovisi. Znači, ovaj alat je jako dobar ako imate neku ideju, na primjer, shvatite da imate resurse, da imate neka znanja koje biste, evo željeli biste iskoristiti i onda razmišljate o tome kako ću ta svoja znanja, ako imate znanja, kako ću ih iskoristiti da stvorim još neku vrijednost i kome to mogu ponuditi. Ili imate neku tehnologiju koja je neiskorištena i razmišljate kako iskoristiti tu tehnologiju, što još mogu učiniti tom tehnologijom i kome bi to bilo potrebno. Ja sam ovdje stavila jedan vrlo bazičan primjer kako koristiti platno poslovnog modela. Dakle, recimo ako je vaša ponuda vrijednosti da radite, dizajner ste i radite unikatne suknje od recikliranih materijala koji su izrađeni u suradnji s mladim dizajnerima. Znači, radite, vaš proizvod su suknje. Ponuda vrijednosti je da su to unikatne suknje od recikliranih materijala za ekološki osviještene ljude, žene. I koji je vaš segment kupaca? Dakle, možda ste odredili da vaš segment kupaca, provjerili ste na tržištu trendove, razgovarali ste s ljudima i shvatili ste da su to mlade žene od 25 do 40 godina koje preferiraju urbani stil odjevanja i ekološki su osviještene. Znači, takvim ženama ponuda vrijednosti vaših suknje, vi ćete je definirati i komunicirati da su to unikatne suknje od recikliranih materijala za sve one koji su ekološki osviješteni. Kanali kuda ćete, na primjer, kuda bi se mogli prodavati su vlastiti kanali, da imate neki showroom i imate svoj web. A isto tako taj web može biti i vaš, može biti i partnerski. Odnosi, znači kakve odnose vi stvarate, može biti automatizirana i personalizirana. Ako prodajete webom, jer odnosi se temelje na kanalom, ako imate online prodaju, onda govorimo o automatiziranom odnosu. Dakle, žena će ili mlada djevojka doći, pogledati, odrediti veličinu, naručiti i kupiti je. I to će doći online, vi nemate nikakav direktan kontakt s njom. Znači, automatizirana je. Ona se direktno obraća vama, ali nema neke direktne interakcije. A ako govorimo o personaliziranoj, onda ako imate vlastiti showroom, onda će osoba doći tamo, vidjeti, probati, imati direktnu interakciju sa vama i govorimo o personaliziranoj usluzi. Izvori prihoda, prodaja i dizajn po narudžbi, recimo. Možda radite, možete izdizajnirati za nekoga po narudžbi, dok je prodaja, dođe kupac, kupi, ode. A ovdje je dizajn po narudžbi, pa je to jedan još dodatni izvor prihoda. Da bi to sve funkcioniralo, vaši ključni resursi su ljudi, znači netko tko dizajnira, netko tko šije, materijali, znači potrebno je nabaviti materijale, potrebno je imati prostor u kojem prodajete, u kojem to radite i tehnologije koje vam to omogućuju. Ključni resursi, znači ključne aktivnosti, znači vi morate dizajnirati, izraditi da bi ta ponuda vrijednosti, da bi stvorili tu ponudu vrijednosti, da bi stvorili te suknje. Trebate znati nešto o marketingu, trebate to prodati, znači kroz kanale se marketinški trebate imati tu vidljivost, pa vam je i to su aktivnosti koje su potrebne, koje vi morate raditi da biste došli do klijenta, kupca, osim da vas vidi, da vas upozna, da evaluira i trebate mu znati i prodati. Znači to su ključne aktivnosti. I ključni partneri, to su dobavljači materijala, recimo računovodstvo, marketinške agencije, samo neki od ključnih partnera. Znači bitno je da se ispišete ovako najjednostavnije. I na kraju dalje gledati struktura troškova, što vam je sve trošak. Trošak su vam plaće, režije, prostor, trošak marketinga, trošak sirovine,
trošak prodajnih kanala možda, ako prodajete preko nekog drugog pa mu dajete proviziju, znači sve to ulazi u troškove. Ono što je važno nama kod cijene, da nam izvor prihoda uvijek bude veći od strukture troška. I da gledamo načine da nam izvori prihoda budu što viši. Odnosno da imamo što više različitih izvora prihoda. I ovo bi za danas bilo sve. U ovih 40 minuta ja sam nastojala i nadam se da sam vam pojasnila platno poslovnog modela. Kao što sam rekla, u materijalima ćete naći platno poslovnog modela s kojim se možete poigrati, kojeg možete koristiti i vjerujem da ćete uvidjeti da je to zaista jedan nadasve koristan i zabavan alat. Hvala vam na pažnji i vidimo se na našem sljedećem predavanju.